Dobar dan, gospodine. Dobar dan, djeco. Kako vam mogu pomoći? Kako ste lijepi ovih dana. Mi smo GOB skupina iz osnovne škole Rugvica i želimo vas predstaviti našim prijateljima diljem svijeta. Možemo li vam postaviti nekoliko pitanja? Naravno. Recite nam nešto o sebi. Odakle ste i koliko imate godina? Inače, ja sam crveni javor. Moji preci dolaze iz Sjeverne Amerike. Neki su moji rođaci stariji do 150 godina. Mi smo listopadno drveće, imamo guste krošnje. Od kada rastete u dvorištu naše škole? Tu sam već 10 godina. Stigao sam kao maleno stablo kako bih ukrašavao vaše dvorište. Ljeti pružao hlad, a ujesen ukrašavao cijelu okolicu. Veseli me kada se prolaznici dive moje raskošnoj krošnji. Puno vam hvala, dragi gospodine, ili da kažem prijatelju. Hvala vama, dragi moji prijatelji, što me njegujete i što me čuvate. Veselim se što ćemo rasti zajedno. Nadam se sretnom i dugom životu.